ovoj priči nastavljamo razgovor sa mojim sljedećim gostom, Ilkom Ćimićem, novinarom portala Indeks. Ilko, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan. Iznenađen ili ne ovakvim razvojem događaja, pričom koja je Gabrijelu Žalac odveo u pritvor, odnosno u istražni zatvor, čini se, ali u režiji Europske pravosudne institucije? Pa nema zapravo ništa previše iznenađujuće, s obzirom da se u slučaju Plenkovića u HDZ-a ispostavlja da Žalac nije nikakav izuzetak, već je reč o određen pravilu, s obzirom na izbor Plenkovićevih ljudi, od Kuščevića do ovih ostalih HDZ-ovaca, da ih sam ne nabrajam, bivših ministara, Gorana Marića i drugih, tako da mislim, Josip Rimac, tako da mislim da će tih ljudi biti još više. Je li dijelom nervoza potencijalno u HDZ-u motivirana i time da gospođa Žalac, spekulirajmo malo, možda odluči popraviti svoj položaj tako da ponudi prošireno svjedočenje u aferi vjetroelektrane, a to je priča u kojoj se mnogi do sada pitaju je li do kraja rasvjetljena uloga Tomislava Ćorića. Pa ja mislim da je prije svega nervoza kod osobno premijera Plenkovića, jer mislim da od neke njegove ideje da bi mogao napraviti nekakvu europsku karijeru, sada više od toga neće biti ništa. S obzirom ne samo da je riječ o jednoj bivšoj ministrici koja je to napravila u vrijeme dok je bila članica vlade, nego je riječ o čelniku vrlo bitne agencije u Hrvatskoj koja raspolaže sa jako puno novca. Prema tome mislim da je nervoza prije svega uzrokovana time. Nervoza koju spominješ, mogli smo je vidjeti i danas na konferenciji za medije. Ako sam dobro brojao, 3 puta je tražio od kolega novinara da se ispričaju. Govori o tome da na medijskoj sceni postoje ljudi koji se samo bave time da naštete politički vladi njegovoj. Hrvatska, nažalost, nema jakog premijera, odnosno imamo čovjeka koji je oslabljen na toj poziciji, s obzirom da bilo kakva borba protiv korupcije ili bilo kakav plan i program protiv korupcije je automatski zaustavljen od strane vladajuće partije, s obzirom da se HDZ na bilo kakvu aferu zapravo mora pravdati, odnosno Plenković prije svega, s obzirom da iza sebe ima pravomoćnu presudu prema kojoj je njegova stranka osuđena na sudu nedavno vezano za Fimi Mediju. Prema tome, mislim da je svakome jasno da Hrvatska zapravo u nekakvoj borbi protiv korupcije ne može više računati na vrh države, a to smo zapravo najbolje vidjeli i u slučaju Povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa, gdje ne samo Plenković, nego sustavno vrh te stranke je radio na tome da se to povjerenstvo uništi, da ne radi svoj posao i da njima svima olakša te nekakve nepravilnosti koje one rade konstantno. Pritom možda da podsjetimo gledatelje, dakle, Andrej Plenković se poziva na sudsku praksu. Međutim, sudska praksa je dramatično, odnosno za 180 stupnjeva iznenada promijenjena i to kroz jedno sudsko vijeće Visokog upravnog suda, bez da je poštovan zakon o sudovima koji kaže da ako se želi početi donositi dijametralno suprotne odluke, da to moraju podržati svi suci tog suda. On je i prije toga radio na tome, znači ne samo to je bila odluka koja je bila vezana za slučaj Karamarko, međutim on je prije radio na tome s obzirom da je recimo, ne znam nija koliko je, mislim jednu godinu odugovlačio svoje svjedočenje vezano za slučaj Helsinki, znači nije se htio očitovati uopće povjerenstvu, zatim je tražio izuzeće šefice povjerenstva i na kraju je došlo do toga da se mijenja zakonska regulativa vezana za povjerenstvo u kojem bi povjerenstvo u nekakvom budućem sazivu imalo i onako sužene ovlasti više nego što ima i sada. Mislim da je to sve skupa jedna velika katastrofa. Vratimo se nakratko još na slučaj Žalac. Koliko je to naivno
ili je možda samo pokazatelj koliko je Hrvatskoj sve moguće da netko zamisli da neće, da će proći neopaženo ideja da se treba isprogramirati softver vrijedan 13 milijuna kuna plus PDV u 30 dana i da svi budu uvjereni da tu nema ništa sporno, čak i bez obzira na to što postoji godinu dana stara sjena sličnog pokušaja? Pa ne znam, mislim da sigurno da misle da će to proći nekažnjeno i neopaženo, jer evo imali smo sličan slučaj, ja ne kažem da je tu bilo koruptivnih elemenata, ali vrijedilo bi to istražiti s obzirom da je USKOK rekao da hoće. Znači, to je bilo dizanje sajta koronavirus.hr koje je bilo bez natječaja, koje je dobila jedna PR agencija koja se time nije bavila, koji su na tom webu izvukli milijune. Bilo je jako puno nezadovoljnika koji nisu bili zadovoljni funkcionalnošću te stranice i mnogi su prigovarali s obzirom na cijenu koja je plaćena. Tako da mislim da su svi ti čimbenici u Hrvatskoj itekako računaju na to da im se neće apsolutno ništa dogoditi. Stajao je godinama ovaj slučaj u USKOK-u, a onda odjednom kad su ga preuzeli bivši zaposlenici USKOK-a, sada friško zaposlenici Europske javne tužiteljice, za čas su se stvari pomakle s mjesta. A to je zapravo najzanimljiviji aspekt ovoga slučaja za koje nismo sigurni 100% kako je zapravo išao. Da li je USKOK se nije htio zaista baviti time? Da li je USKOK zaista to odbacio? Ukoliko bi iz USKOK-a tako nešto priznali, to bi zaista bila jedna od najvećih afera hrvatskog pravosuđa ikada. Moj prijašnji gost, docent Burić sa Pravnog fakulteta, kaže da bi bilo korisno da USKOK izađe sa internom istragom, odnosno nalazom interne. Pa mi već dva dana pokušavamo dobiti tu reakciju USKOK-a, međutim dobili smo nekakve neodređene odgovore iz kojeg se može zaključiti sve, a ne mora ništa, odnosno ništa. Još jednu temu moramo prokomentirati, a vezana je uz novinarski rad tvoj i uz rezultate koji novinari doista mogu pokrenuti. To nije jedinstven slučaj, jer i u konačnici priča o Gabrijeli Žalac pomakla se slučajno ili ne, taman nakon što se kolega Andrej Dimitrijević javio Olafu, on je o Telegramu pisao o tome. Tvoj članak pak o idejama jedne hrvatske banke dobio je pravosudni epilog. Vidite gledatelji i na ovom našem velikom ekranu o čemu je riječ. Riječ je o jednom oglasu RBA banke koja je tražila PR agenciju koja će uz ostalo, ovdje su nabrojani njezini zadaci, ali ovaj koji je podcrtan žutom, stvarati pritisak na Ustavni sud Republike Hrvatske i na ostale hrvatske sudove, a sve u kontekstu slučaja švicarski franak. Pa da, mislim, o tome sam pisao prije otprilike godinu i pol dana. Nakon serije članaka vezano za taj oglas, predsjednik uprave Miller je dao ostavku jer nije htio naštetiti svojoj banci. HNB je tada u izjavama naglašavao da će napraviti istragu. Ja sam očekivao da će ta istraga biti u smislu da li je zaista bilo konkretnih primjera pritisaka na hrvatske suce, Ustavni sud i pravosuđe, s obzirom da se jako puno postupaka vodi u slučaju Franak. Međutim, išlo se na nešto drugo, a to je da je HNB prekršajno prijavio banku. I vezano za ovaj oglas koji je apsolutno nedopustiv, znači bilo kojem zakonu, bilo koje europske zemlje, apsolutno ne postoji legitimni način na koji se može utjecati na suce i na pravosuđe. Međutim, oni su njih prijavili radi toga natječaja. Pritom izbor riječi je i puno grublji od ovoga kad ti sad diplomatski kažeš, znači apsolutno stvaranje pritiska. Ne, tako, čak da. Međutim, oni su njih prijavili i uspjeli su se s njima i nagoditi. Znači da taj slučaj cijeli nije bio uopće na sudu, nego je zapravo pred sutkinju došla nagodba temeljem koje je ona zapravo potvrdila tu nagodbu i donijela presudu. Ono što je najzanimljivije od svega je da zapravo u toj nagodbi piše da je uprava banke kriva zato što nije sa dužnom pažnjom pročitala ono što je napisala. Pokušaj da se svede stvar u onu zonu u kojoj će se možda
potencijalno umanjiti i reputacijski rizik za RBA banku? Pa da, oni su se odlučili na to, pristali su na sve. Banka je kažnjena sa 400.000 kuna, što za jednu banku baš ne predstavlja neki preveliki novac. Predsjednik uprave je kažnjen sa 48.000 kuna, preostala dva člana uprave sa 20.000 kuna, zato što sa dužnom pažnjom nisu pročitali ono što su napisali, odnosno, ne znam. Ostaje, međutim, čini mi se, u javnom prostoru, a i kao podsjetnik i svim sucima i svim sudovima, ali i cijeloj hrvatskoj javnosti, kako je nepoznat netko u jednoj banci zamislio da se treba postaviti u pravnom sporu protiv hrvatskih građana? Apsolutno. Mislim, kažem, najgore od svega što je izostala bilo kakva istraga vezana za ovaj slučaj, odnosno ja ne vjerujem da to nekakva krivo sročena formulacija, nego je to vrlo smišljeno sa planom i sa programom napravljeno na taj način, jer oni su zaista objašnjavali da su oni u vrlo nepovoljnoj poziciji s obzirom da ih veliki broj građana tuži na sudovima, pa ajmo to probati nekako riješiti izravno sa sucima. Ali, oprosti, ali ne postoji, čini mi se, nijedna riječ koja bi mogla stajati u ovom natječaju, a koja bi mogla biti zakonita ako imamo natječaj za PR agenciju banke koja ima sporove, imamo sud, imamo Ustavni sud, da umjesto ovog pritiska stoji ljubav, prijateljstvo, da, druženje, da, razgovor, opet ne valja. Da, apsolutno, mislim, ne. Optimističniji ili nimalo nakon ovakvog raspleta vezano za transparentnost funkcioniranja i bankarskog i pravosudnog sustava u Hrvatskoj? Pa ne znam, evo, dosta zapravo se bavim u posljednje vrijeme tim bankama, posebno Raiffeisen bankom u onom dijelu leasinga. Nedavno smo imali tu veliku priču u kojoj smo objasnili kako je došlo do te prevare oko 50.000 građana Hrvatske, gdje vidimo da zapravo da članovi uprava tih banaka zapravo uopće se ne boje ni hrvatskog pravosuđa, nekakvog procesuiranja, eventualno kazne, ne boje se ni regulatora, odnosno HANFA, ne boje se Hrvatske. A ni regulator sam po sebi baš ne pokazuje neku spremnost da ode dalje od ovog sadašnjeg poteza, to je 10%, ako se ne varam, priznate štete. Ma mislim, to rješenje HANFA u kojem su oni zapravo detektirali 12 leasing društava koji su prevarili hrvatske građane, to je jedan dokument kojeg zaista treba duže se razumijevanje čitati, a zapravo je bila kazna da oni moraju obavijestiti svoje klijente da su ih prevarili, a to je radio svako na svoj način, tako da ti ljudi koji su dobivali na svoju poštu te obavijesti zapravo nisu ni znali zašto ih banka zašto im banka uopće piše. 700 milijuna kuna, ako se ne varam. Da, sve ukupna šteta, da. Da. Ilko, hvala za danas. Čekaju nas, vjerujem, još brojni razgovori, jer nijedna od ovih priča ne završava na ovome gdje smo sada. Ilko Ćimić, novinar portala Indeks, bio je naš gost.